Dobar dan, dobrodošli u naše kratke biblijske komentare. Danas ćemo opet pogledati jedan biblijski stih i cilj nam je kao i obično razumjeti što je Bog mislio onime što nam je On sam rekao. Danas smo u Starom Zavjetu, u Izaiji, 53. poglavlje, 4. stih. Otvorimo naše Biblije tamo. Tu čitamo. A On je nosio naše patnje. Naše žalosti uzeo nase. Mi smo ga smatrali udarenim, pogođenim od Boga i mučenim. Prorok Izaije, židovski prorok koji je pisao oko 700 godina prije rođenja Krista. Izaije u sili duha, ovdje u četvrtom stihu, opisuje nekoga. Nekog tko će sam nositi naše jade, koji će nositi naše tuge. Pa ipak ćemo mi tog nekog, jel? i sami smatrati pogođenim, od Boga udarenim i tučenim. Možete li se kako sjetiti uh, nekog takvog? Na koga Izaija u sili duha je ukazivao kako će doći? Mesija, Isus Krist, naravno. Možemo nastaviti odmah u petom stihu. Ali on je bio ranjen za naše grijehe, izbijen za naše opačine, za naše spasenje, bila je kazna na njemu, njegovim modricama mi smo se iscijelili. Hm? Ponovo, tko je taj na koga Izaje u sili duha ukazuje? Na našeg mesiju, na Krista Isusa, čiji je dolazak bio obećan i ovim riječima. Očigledno. Ipak ne smijemo brzati. Mnogo je onih koji tvrde kako ti stihovi s Isusom nemaju nikakve veze. Neki će reći kako ti stihovi se odnose na samu naciju Izraela, na židove, kako je izraelski narod bio taj, Boži sluga koji Pati. I time negiraju ideju da, je, da ovaj tekst ukazuje na Krista Mesiju on koji je trebao doći. Što mislite? Pokažimo pronađemo pokazatelje za i protiv. Prvo, koje zamjenice se koriste? Kaže, on je nosio, on je uzeo, njega smo smatrali, on je bio ranjen i izbijen, kazna je bila na njemu, njegove modrice. On, jedan, pojedinac, a ne oni, mnoštvo, narod. Ali ljudi će se na to oglušiti, reći kako je riječ o metafori za naciju Izraela. U knjizi proroka Izaje, neću vas sada voditi kroz sve u njoj, možete i sami čitati, no možemo pronaći nekoliko odlomaka gdje Bog ponovo kroz Izaju, 700 godina prije rođenja Krista, kao što sam rekao, Bog je obznanjivao svom narodu kako Mesija dolazi. I Bog je tu davao određene znakove. Kako bi ljudi mogli prepoznati tog mesiju jednome kada dođe. Pođemo tu i u sedmo poglavlje, pri početku. Izaija, sedmo poglavlje. 14. stih. Kaže, zada će vam sam sve mogući dati znak. Evo djevica će začeti i roditi sina i nadjenit će mu se ime Emanuel. Djevica će zatrudniti. To je veliki znak. Mislim, dešava li se to često? Nikad. Samo u ovom jednom slučaju u cijeloj povijesti čovečanstva. Dakle, to je uistinu čudo. Nešto što se prirodno nikada ne događa. Kaže, i na djenu će mu se ime Emanuel, što znači Bog s nama. Znamo kako nam Matej govori u sili duha, u njegovom evanđelju, u prvom poglavlju o Isusovom rođenju. O djevici koji rađa sina i daje mu ime Emanuel. Je li to zvuči kao rađanje nacije? Ne, to je rađanje pojedinca, osobe. Možemo vidjeti dalje. Deveto poglavlje je tu u Izaji. Peti, šesti stih kaže, jer nam se rodi dijete, sin nam se dade, vlast počiva na njegovim plećima, čudo od savjetnika glasi njegovo ime, jaki bog, otac vječnosti, knez mira. Njegova je punina vlasti, mir nema nikada kraja, vlada će na Davidovu prijestolju i nad njegovim kraljevstvom. Učvrstit će ga i poduprijeti pravicom i pravednošću od sada do vijeka. Revnost gospodina nad vojskama to će učiniti. Rodit će nam se dijete. Ponovo poziva na Kristovu ljudskost. Sin nam će biti dan. Sin nam će se dati. To se poziva na božanstvenost Krista. Bog je naime tako volio svijet da je dao svog jedinog sina, svi znamo. Jel? Vlast će počivati na njegovim ramenima, na njegovim plećima i u njegovom jevenu. Kaže, zvaće se divni savjetnik, moćni bog, bog u tijelu, vječni otac, vlasnik svega, knez mira. Neće biti kraja, trajanju njegove vlasti ili kraju njegovog mira na Davidovu prijestolju. O kome Bog ovdje govori? O naciji, ili o uistinu izuzetnoj osobi, pojedincu, koji je navješten, o Mesiji. Jel? No? Hmm. no, 11. poglavlje. Na početku. Prvi stih. Ali će izaći mladica iz Jišajeva izdanka. Izdanak izlazi iz njegovog korijena. Ista stvar. Bog kaže da će iz tabljike Jišajeve, iz Davidove loze, niknuti mladica. Grana iz njegovog korijena će donijeti plod. Duh će gospodnji počivati na njemu. Duh mudrosti i razuma, duh savjeta i snage, duh znanja i straha gospodnjeg. I on će uživati u strahopoštovanju gospodnje. Neće suditi po onome što oči vide, niti odlučivati, po onome što uši čuju, nego će po pravdi suditi siromahu kaže, i odluči pravedno za nevoljnike zemlje i udarit će zemlju štapom iz usta svojih i dahom usana svojih pogubit će opake. Također će pravednost biti kao pojas oko njegovih bokova, a vjernost kao pojas oko njegovog struka. Zvučite da ovdje govorimo o pojedincu, zar ne? On, taj koji jest. Možemo se vratiti natrag u naš tekst u 53. poglavlje. Prvi tre, do treći stih. Tko je povjerovao našoj vijesti? Kome se otkrila gospodnja mišica? Tako je izrastao pred njim kao mladica, kao korijeni suhe zemlje, nema obličja na njemu nema ljepote da bismo ga gledali i nema izgleda da bismo našli ugodnosti na njemu bio je prezren posljednji od ljudi čovjek volova vičan patnjama kao neko od koga čovjek zaklanja svoje lice tako je bio prezren nismo ga cijenili hm? govorili ovdje o naciji ili o pojedincu što se vama čini. I Izalje, dalje, tu u 53. pogledu, pardon, 52. poglavlju, 13. do 15. stih. Gle, uspjet će moj sluga, popet će se, uzdignuće se, bit će silno uzvišen. Kako su mnogi se predstavili nad trobom, jer je nečovječno bio iznakažen njegov izgled. Njegov lik više nije bio sličan čovječjemu. I tako će on začuditi mnoge narode. Kraljevi će pred njim zatisnuti svoja usta kad vide što im se još nikada nije pripovjedalo, kad čuju ono što još nikada nisu slušali. Hm? Tko je vjerovao toj poruci? Kome se otkrila Božja mišica? Jer on govori o dolasku Mesije. Kaže, izrastao pred njim pred Bogom kao nježan izdanak i poput korijena iz sasušene zemlje. I nije imao dojastojanstveno oblik i veličanstvo da bismo ga mogli gledati, niti izgled da bismo ga uopće našli privlačnim. Židovi su očekivali dolazak veličanstvenog kralja koji će uništiti Rimljane. A četvrti do peti stih Izaija, pročitajmo ponovo. On je nosio naše patnje, naše žalosti uzeo nase, mi smo ga smatrali udarenim, pogođenim od Boga i mučenim, ali on je bio ranjen za naše grijehe, izbijen za naše opačine, za naše spasenje, bila je kazna na njemu, njegovim modricama mi smo se i ciscijeli. Bio je prezren i ostavljen od ljudi. Čovjek boli, dobro upoznat sa tugom, kao onaj kod koga ljudi doslovno skrivaju svoje lice, ne želim to ni vidjeti, nije bio prihvaćen. Ali naravno, on je bio čovjek iz besnačajnog sela Nazareta, iz provincijske seljačke Galileje, židovski kraj. Ali tamo negdje daleko na sjeveru, iza još mrske Samarije, i nismo ga cijenili, kaže a on sam je ponio naše tuge i boli. Smatrali smo ga od Boga udarenim. Zbog naših prijestupa bio je slomljen. Zbog naših bezakonja kazna je pala na njega za našu dobrobit i njegovim smo se bičevanjem mi ozdravili. Zašto nam treba spasitelj? Zašto nam treba mesija? Šesti stih. Svi smo mi kao ovce lutali naokolo, svaki je išao svojim vlastetim putem, a gospodin je stavio na nj grijehe svih nas. Bio je zlostavljen, a on se predao dragovoljno, nije otvorio svoja usta, kao janje što se vodi ka na naklanje, kao ovca nijema pred onima koje je strižu, nije otvorio svojih usta. Svi smo kao ovce lutali. Svatko od nas je krenuo na svoj put, ali gospodin, Bog, Otac, učinio je da bezakonje svih nas, ti pogrešni putevi, da padne na njega. Ne na naciju Izraela, nego na, na mesiju. Bio je lomljen i mučan, ali nije otvorio usta. Kaže kao janje što se vodi na klanje, kao ovca koja šuti pred onima koji je strižu istrgnut, kaže, iz zemlje živih. Ubijen za opačine svog naroda. Kaže, izaja mog naroda. Nasmrt pogođen. Narod je bio za opačine mog naroda ubijen? Ne. Mesija, jedan, je za grijehe mnogih bio ubijen. Deveti stih odredili su mu grob uz zločince ali je uz bogatoga bio nakon smrti jer nije počinio nepravde i nije se našla prijevara u njegovim ustima njegov grob je bio uz zločince tamo je pripadao pomislite na ona dva kriminalca smaknuta uz krista ali ne nije završio sa njima bio je sa bogatašem u smrti sjećate se bogataša josipa iz arimateje oni je Isusa položio u svoju još neupotrijebljenu grobnicu. I nije bilo prijevari u njegovim ustima. Može li se išta od toga reći za izraelsku naciju, za židove? Može li su to reći za bilo koji narod? Ne. Ali Bog je kaznio baš njega. Deseti stih. Ali gospodinu bilo po volji da ga udari na muke, kad je se sam žrtvuje kao žrtva za grijeh, vidjet će potomke. Dugo će živjeti i gospodnja će se volja ispuniti po njemu. Za muku svoje duše on će se obilno nasititi. Svojim spoznanjem moj će sluga kao pravednik donijeti mnogima pravednost. Njihove opačine on uzima na sebe. Zato ću mu dati mnogi kao dio. Mnogobrojne će on prisvojiti zato jer je dao svoj život na, svrt, na smrt. Mnogobrojne, ali ne sve ljude. I kaže, i bio je ubrije, ubrojen među zločince i nosio je grijehe mnogih i molio se za zločince. Hm? Dakle, što mislite? O kome Izaija u sili duha svetoga nadahnut od Boga ovdje govori? O narodu? ili u obećanom mesiji? Mislim da je odgovor jasan. No, ključno je pitanje uvijek što čovjek sam vjeruje. Što vi vjerujete? Vjerujete li u Božeg mesiju? Vjerujete li u Isusa Krista, slugu i patnika? U onoga koji je običan u starom zavjetu, onoga koji je došao i ispunio sve što je bilo obećano koji je došao kao otkupitelj dati sebe za savršenu žrtvu, kako bi spasio griješnike, kao što smo vi i ja. Vjerujete li u njega? Jer on je taj. Hm? U samo ovih nekoliko tekstova, redaka, stihova koje sam vam pokazao i vidimo, on je taj, on je obećani. Za koga je Bog rekao kako dolazi? I došao je. I ispunio ono što je trebao učiniti. Iskupio griješnike poput vas i mene. Nadam se da vjerujete u Božeg Mesiju, u Krista Isusa. Amen.